Došao je kraj jedne velike reprezentativne karijere. Nakon 203 odigrane utakmice, debij davne 2006. godine, veliki Luka Modrić nakon 20 godina u utakmici knockout faze 16. finala protiv Portugala, nažalost ispao i završio svoju reprezentativnu karijeru, barem što se tiče svjetskog prvenstva. I vjerujem ja osobno isto da Luka čak i da ostane nekim čudom do europskog prvenstva, da definitivno 25 minuta do pola sata, ako bude u formi kao što je do sad bio i ako se bude čuvao kao što se do sad čuvao, da može odigrati, da definitivno može pridonijeti, ako ničim, barem pojavom i time da je sa igračima tamo. Da li će doći do toga ili ne, teško je reći, ja čak mislim da neće, ali eto, volio bi se iznenaditi i vidjeti Modrića čak na europskom, ali rekao sam u nekoj drugoj ulozi, ne u ulozi startera, nego u ulozi igrača koji ulazi s klupe zadnjih 25-30 minuta, sve zavisi koliko će biti spreman i ako bude spreman. Kako će Hrvatska izgledati nakon odlaska velikog igrača kao što je Luka Modrić, najboljeg veznog igrača, kogod šta rekao mislio, zadnjih 10 godina sigurno, ako ne i više. Ja, kao i većina vas, znali smo da će taj dan doći, ali nismo mislili da će se zaustaviti u Torontu, taj dan protiv Portugala, nakon one drame i onih svih odluka koje smo imali u toj utakmici. Nažalost, 16. finala bila je kobna i za Hrvatsku i za kapetana Luku Modrića. Luka je dao ogroman doprinos ne samo svojim igrama, nego i vjerujem savjetima suigračima, i definitivno da je to nešto što bi barem ja, da sam na njihovom mjestu, cijenio više nego bilo šta drugo. Tako da vjerujem da je Luka imao stvarno jako velik utjecaj na puno mladih igrača i dao važne savjete. Znamo svi za onaj video u kojem Livakoviću govori da je brutalan golman. Kad ti si golmančina, ti to moraš znati. Ti znaš što. I da mora vratiti to samopouzdanje, i vidite šta se desilo sa Livakovićem. Koliko puta nas je vadio van, koliko puta je imao brutalne obrane i zicere i nema šta nije, i koliko puta je izgledalo kao da sam igra protiv svih. To je definitivno, ja mislim, i zasluga Luke Modrića i onog razgovora kojeg smo mogli vidjeti, čut između Livakovića i Luke Modrića. Luka Modrić, još kažem, nije ništa službeno najavio, ali može se tu čitati između redaka, iz nekih izjava, pogotovo ako uzmemo u obzir činjenicu da bi Zlatko Dalić trebao napustiti reprezentaciju nakon dugih 9 godina i naravno ogromnih uspjeha i trofeja koje je napravio sa reprezentacijom. Vrijeme je za neka nova lica, vrijeme je za takozvani mini remont, jer neće odlaziti ne znam koliko igrača. Tu su Modrić, ali Perišić je izjavio da dokle god je spreman i može raditi razliku i bude zdrav, da definitivno neće napuštati reprezentaciju. Tu je Kramarić i tu je eventualno Budimir, govorim za sljedeće svjetsko prvenstvo. Da li će oni to dočekat ili ne? Kovačić bi trebao, nakon što Luka ode, preuzeti sve na sebe, preuzeti ulogu lidera, preuzeti ulogu kapetana i onoga koji će biti, ajmo reći, zamjena, dostojna zamjena Luki Modriću, a vidjeli smo šta je sve napravio u zadnjoj utakmici, čak i ako nije bio u tolikoj formi. Tako da ukoliko bude igrao i budu ga zaobilazila ozljede, mislim da na sljedećem europskom pa i svjetskom prvenstvu, ako budemo imali pravo Kovačića, da ćemo uspjeti napraviti dobre rezultate. Luka Modrić trebao bi definitivno nastaviti još jednu sezonu
igranja nogometa i mnogi su tu pričali da li bi možda Luka se vratio u Dinamo, ako ne sad, kad onda, ali mislim da je to nažalost meni isto kao i navijaču Dinama nemoguće i Luka je definitivno već i sam odlučio i prema nekim informacijama Luka je letio prije nego što je otišao sa reprezentacijom u Milano na vjerojatno dogovor i sa Amorimom koji je postao novi trener Milana i vjerojatno su mu rekli da računaju na njega, vjerojatno u nekoj blažoj ulozi, ne toliko da bude starter ili nešto slično. Naravno postoji vjerojatno utakmica u kojoj će biti starter, ali većinom da ulazi s klupe i da donosi tu neku prevagu u zadnjem dijelu utakmice kad bude potrebno sa loptama hraniti napadače. Tako da ja osobno mislim da Luka Modrić definitivno nastavlja još jednu sezonu u Milanu. Da li je to konačni kraj nakon te sezone? Ja bi osobno čak rekao da i je, jer mislim da je Luki dosta, koliko god on želi igrati, jer da je stvarno htio otišao bi dole u Saudijsku Arabiju, navodno da su ponudili 5 miliona po sezoni. Vjerujem da može dobiti više. Luka još ili nije još uvijek odbio ili se čeka da odbije, pošto je dogovorio sve sa Milanom. Čeka se samo ta službena objava i to je to. Luka definitivno igra još jednu sezonu. Cristiano Ronaldo je isto izjavio kada je pričao o Modriću sa biranim riječima i rekao da se nada da će Luka nastaviti igrati barem još jednu sezonu. Tako da tko zna, možda vidimo sljedeće sezone da se umirove zajedno i jedan i drugi, pošto su isto godište. Bilo bi stvarno lijepo za vidjet. Na kraju, kako bi Hrvatska trebala izgledat nakon odlaska Modrića? Na Modrićevo mjesto, kao što sam rekao, bi se trebao spustiti Petar Sučić i zajedno s njim bi trebao biti Mateo Kovačić. Obrana će i dalje biti ista, s obzirom da se sad spustio Petar Sučić koji je dosta često igrao i desno krilo u našim sad utakmicama na svjetskom prvenstvu. Tu je sad uletio bio i Vlašić. Po meni mislim da bi Pašalić trebao doći na mjesto desno krila, u sredini Baturina i lijevo Perišić, kažem, dokle god Perišić bude mogao, htio i želio igrati za reprezentaciju. I naravno u napadu sad sve zavisi Matanović, Musa ili Budimir, zavisi sve, kažem, koliko Budimir bude mogao i htio igrat dalje isto za reprezentaciju, s obzirom da je Budimir u nekim godinama. Došao je kraj jedne velike ere, jedne velike nogometne priče u kojoj Luka Modrić završava svoj reprezentativni put. Pošto nije ništa službeno, mislim da bi možda eventualno Luka mogao odigrati neku utakmicu, da li prijateljsku ili da li će igrat Ligu nacija ili neke kvalifikacije, pa da se onda, ajmo reći, dostojanstveno oprosti od reprezentacije u toj utakmici. To bi bilo lijepo za vidjeti. Ili će jednostavno otići samo ovako bez te utakmice, vidjet ćemo. Kao što sam rekao, Dalić bi trebao otići s njim i Modrić. Da li će još koji reprezentativac otići? Nema ih puno koji trebaju otići, to je dobro, imamo dosta mladih igrača, tako treba još malo pričekati dok bude službeno, ali ja bih rekao da je 90% ovako kao što sam ja sad rekao, s obzirom na članke koje smo vidjeli i na izjave koje su dali igrači, pa i sam izbornik Dalić. Obavezno mi napišite dole vaše mišljenje, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu.